U ovom luksuznom automobilu donedavno su se vozili državni dužnosnici. Najskuplji je to automobil na dražbi. Početna mu je cijena 7000 eura. Za njega ne možemo predvidjeti koliko će postići cijenu, ali bit će prodan gotovo sigurno. Ja ću ga probati kupiti. To ne znači da ću ga kupiti. E tako. Koliko ste spremni dati? Koliko imam u džepu. Sve. Sve što imam u džepu. A moj džep gledam samo ja. Od mopeda i motora do džipova i kamiona. Na dražbi se nudi sve. Što više ne treba primjerice hitnoj pomoći ili policiji, mogu kupiti građani. Neke početne cijene iznose samo nekoliko desetaka eura. Zato je Daniel doputovao 150 km iz Pitomače, tražeći dostavno vozilo. Ne zna se, ne može se upaliti, ne može se isprobati, onda na kraju se vidi šta ste kupili. Rizik? Je, veliki. I zašto ste se onda ipak odlučili na to? Pa ako ide za početnu cijenu, onda ćemo ga kupiti, onda je se isplati riskirati. Goran je došao iz Vinkovaca, traži terensko vozilo. Ovome je početna cijena 3500 eura. A čujte, kad bi kupili za tu cijenu, kako da ne? U svakom slučaju. Koliko ste spremni dati? Po 20-30% eventualno. Te vrijednosti dalje ne. Do kuda su kupci spremni ići, znači se sutra, kada se održava javna dražba. Pravo sudjelovanja imaju kupci koji su danas uplatili 10% početne cijene. Rezultat će biti sigurno dobar, zato što će se prodati većina vozila. Možda neki mali dio će ostati, ali uglavnom biti će veći dio prodan. Najveći broj vozila ponudile su policija, hitna pomoć i Hrvatska pošta. Kažu, na ovaj način rješavaju se dotrajalih, kako bi onda nabavljali nova. Ono što je zanimljivo je da su ta vozila stara više od 10 godina, tako da doista jesu stara i dotrajala, ali početne cijene koje su procijenjene su naravno u skladu s tim, s njihovom tržišnom vrijednošću. Same početne cijene procijenjuje naše interno povjerenstvo u suradnji sa stručnjacima. Ne zna se koliko će pojedina državna tijela zaraditi ovom prodajom, jer dražba je, kažu, lutrija. Martina Kiseljak, Al Jazeera, Donja Zelina.